dámy sobe. Ulazím pred svitanie. Prilazím ti ticho a u duši bolem prestaje. Daj mi reci sada, što se s nama događa. Još me bole riječi, što su sišle s naših usana. Hvala, evo, dobro večer svima. Povodom ove aktualne teme, pa evo ja bih samo kratko obrazložila kako funkcionira uopće upis u dječji vrtić. Naime, postoji uvijek jedan standardni rok za upis, to bude 5. mjesec i ono što mi omogućimo je jedan dodatan rok, to je zapravo izvanredan rok za upis koji se događa tijekom veljače za polazak u mjesecu ožujku, kako bi nekako olakšali prije sezone svim roditeljima općenito funkcioniranje. I ono što se dogodilo ove godine je bio nedostatak kapaciteta iz razloga što se mi moramo držati pedagoškog standarda. Naime, do sad nije bilo potrebe za time da mi napravimo tu nekakvu rang listu, jer nekako jednostavno se nije popunio cjelokupni kapacitet. Ali evo, ove godine je prvi put došlo do toga i mi se jednostavno moramo držati tih pedagoških okvira prema Zakonu o predškolskom odgoju kako bi i mi pružili kvalitetu koju ta djeca, vi roditelji, svi skupa u jednu ruku zaslužuju. Tako da evo, ukoliko ima neko nekakvih pitanja, ja sam tu na raspolaganju. Pa evo, izvolite, imate pitanja što se tiče ovog problema, možete slobodno da ne skačem. Evo, mene interesira mi samo ima, koliko znam, jedno 20-ak dice koji plaćaju kao, ajmo reći, uzimaju mjesto druge dice koje nisu tu na otoku. Kao sezonski samo dođu, a domaćih 9 djece sad nije bilo. E, razumijem. Evo, ovako, radi se o tome da mi smo dosta izlazili u susret svim ljudima koji dolaze i ukoliko je naravno bilo prijavljeno u nekom roku u kojem se trebalo prijaviti i ta djeca su bila upisana u redovni program, plaćala su cijenu punu godinu, a polazile su ljeto. Što se tiče ovoga roka, nema djece koja su zauzeli mjesto, jer radi se o tome da znači u jaslicama trenutno, za kojima je najveća potražnja, je jedno dijete koje samo sezonski pohađa jaslice. Ono što smo mi napravili, mi smo to mjesto ustupili. Znači, to nije zauzeto mjesto, mi smo svejedno nadodali jedno mjesto više van pedagoškog standarda kako bi to mjesto oslobodili. Tako da što se jaslica tiče, nema djece koja zauzimaju mjesto nekoj našoj viškoj djeci. Da smo dobro popunili. Tako da jesmo, da smo se dobro popunili i na toj rang listi, znači koja je nedavno izašla, su zapravo samo dva mjesta koja nisu viša. Mislim, koji nisu tu tokom cijele godine. Ovo ostalo su sve bila naša djeca. Tako da kažem, nema trenutno onoga koji je zauzeo mjesto nekom drugom, jer smo mi stavili dva mjesta više. Po grupi smo stavili znači mjesto više za to. Tako da nema takvih. Sad ja priznajem to. Želim da znaš, ti oku mom si sad i čežnja srca mom samo zna. Ti si meni sve. Pripadam tebi, tebi.
evo ti sam, ja priznajem to. Ja priznajem to. Želim da znaš, ti oku mom si dar i čežnja srca mog, sam Bog zna. Ti si meni sve.